čekali smo izborne rezultate, tako to bude u izbornoj noći. Mislim da smo zadovoljni učinjenim, da smo u proteklih 2,5 mjeseca, bez obzira na rad anketa, bez obzira na minorne šanse koje su se nama kao stranci, meni kao kandidatkinji, davale, itekako dokazali da smo relevantan faktor na zagrebačkoj političkoj sceni. U vijećima mjesnih odbora, u vijećima gradske četvrti, u gradskoj skupštini grada Zagreba, doista mislim da imamo puno toga za reći. Ja bih i ovoga puta zahvalila svima, ali i čestitala svima onima koji su izabrani na te dužnosti uz jednu jedinu misao da dalje svi zajedno nastavimo raditi za naš grad, za naš Zagreb i za sve naše sugrađane. Lijepi pozdrav svima. Evo, dopustite mi od srca zahvaliti svim našim sugrađanima koji su se danas odazvali našem pozivu i izašli na izbore i birali svoje kandidate koje će ih predstavljati iduće 4 godine u vijećima mjesnih odbora, u vijećima gradske četvrti, u gradskoj skupštini grada Zagreba, a kroz 2 tjedna vidjet ćemo i kao gradonačelnik ili gradonačelnica grada Zagreba. Poštovane dame i gospodo, dopustite mi doista od srca zahvaliti svim članovima Stranke rada i solidarnosti, svim našim simpatizerima, volonterima, svima onima koji su u proteklih 2,5 mjeseca iznijeli ovaj teret na svojim leđima, da danas možemo stajati pred zagrebačkom javnosti i doista od srca zahvaliti na svoj podršci koju smo primili proteklih tjedana na zagrebačkim ulicama, na zagrebačkim trgovima i pred velikim zagrebačkim projektima koji nemaju alternative. No evo, sad je već poodmaklo vrijeme, vidimo da izvještaj, odnosno zapisnici sa biračkih mjesta u gradu Zagrebu polako pristižu u gradsko izborno povjerenstvo, te smo odlučili u ovom se trenutku obratiti zagrebačkoj javnosti sa zahvalom, ali i dalje u iščekivanju i posljednjeg zapisnika sa 606 biračkih odbora na području grada Zagreba. Pa evo, dopustite da u ovome trenutku samo čestitam gospodinu Tomislavu Tomaševiću zbog ulaska u drugi krug. A onda ćemo, kada dođu svi zapisnici, kada dođu sva izvješća i kada se obrade svi podaci, onda ćemo se ujutro posebno obratiti u vezi samog drugog kruga.